Dragi učenici 8. razreda, dobar vam dan i dobrodošli na video lekciju u okviru teme Razmišljam o umjetnosti. Ja sam učiteljica Nataša Kraj, zaposlena sam u osnovnoj školi Ivanovec i danas ćemo zajedno slušati i procjenjivati radijsku emisiju. Odabrala sam radijsku emisiju Školski vrtovi su in i uz pomoć aktivnosti predviđenih u ovoj video lekciji saznat ćete zašto je korisno i zanimljivo slušati odabranu emisiju. Osvijestit ćete slušate li pažljivo radijsku emisiju i usporediti vlastito iskustvo sa sadržajem ove emisije. Isto tako objasnit ćete važnost odabira svih vaših izvannastavnih aktivnosti u kojima rado sudjelujete. Vodit ćete bilješke o poslušanome tekstu i uočiti jezičnu raznolikost hrvatskog jezika. I na kraju, prepoznat ćete radio kao jedan od mogućih izvora učenja. Za današnji sat potrebna vam je bilježnica, olovka, računalo s pristupom internetu. Ovaj video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku, riješiti zadatak, ponovo preslušati odabrani ulomak, zapisati sadržaj i nastaviti s radom. Razmislite i zapišite u bilježnicu. Zašto je danas važno pažljivo slušati? Jesmo li uopće svjesni situacija u kojima pažljivo nekoga ne slušamo? Na primjer, sugovornika u razgovoru, učitelja na satu, mamu ili tatu za vrijeme obiteljskog ručka. Što znači slušati s pola uha, a što kroz jedno uho unutra, a drugo van? Vjerujem da se slažemo i da je važno naučiti da ljudi pažljivo slušaju jedni druge, jer uglavnom slušamo površno i pamtimo samo one informacije koje su nam bitne. Slušamo ono što nas opušta, a to je glazba. Slušamo različite medijske sadržaje, uglavnom na društvenim mrežama. Kad slušamo ono što smatramo da već znamo, tada nažalost slušamo samo s pola uha, a dosta informacija prođe kroz jedno uho unutra, a kroz drugo van. Vjerujem da dan započinjete glazbom ili vijestima, s radija ili televizije i da smatrate da tišine gotovo i nema u užurbanome svijetu. Razmislite čime se bavi radijski voditelj. Što sve mora znati? Koje osobine mora imati? Poslušajte odabrani radijski prilog. Obratite pozornost na glas voditeljice i način na koji komunicira s vama. Poslušajte radijski prilog nekoliko puta, a zatim zapišite odgovore u bilježnicu. Radijski prilog snimljen je na Hrvatskom radiju Čakovec. Drage učenice, dragi učenici, na početku ovog slušanja najprije bih vas pozdravila i poželjela dobrodošlicu u dijelić radijskog programa koji će vas uvesti u ovaj medij te pružiti najvažnije informacije o jednom dinamičnom, zanimljivom, šarolikom i nadasve zabavnom poslu. Zovem se Andreja Orehovec i ubrzo nakon završetka diplomskog studija kroatistike krećem u avanturu radijske voditeljice na Hrvatskom radiju Čakovec. Vjerojatno se i sami pitate što to zapravo stoji iza uspješnog radijskog voditelja, koje su njegove obaveze i kako privući slušatelje, što će biti i naša današnja tema. Radijski voditelj sudjeluje u vođenju javnih emisija te svim oblicima interpretiranja tekstova, odnosno čitanju vijesti, reklamnih poruka, oglasa i ostalih važnih informacija. Da bi se postigao određeni cilj, a to je informiranje šireg slušateljstva, potrebno je dobro poznavanje hrvatskog standardnog jezika kao i stranih jezika, razgovjetan govor, ugodan glas, komunikativnost i snalažljivost u nepredvidljivim situacijama s kojima se svakodnevno i susrećemo. Isto je tako važno prije samog ulaska u eter dobro proučiti svaku temu
dakle sport, kulturu, glazbu, film ili politiku i pokazati interes za ono o čemu govorite. Ukoliko je riječ o manjim radijskim postajama, kao što je Hrvatski radio Čakovec, utoliko posao voditelja ponekad obuhvaća i širi spektar drugih poslova, primjerice prikupljanje informacija, uređivanje tekstova i upravljanje elektronikom, iako navedene poslove obično obavljaju novinari, urednici i tehničari. Što se tiče samog programa, na svakoj radijskoj postaji svakodnevno slušate vijesti koje uvijek počinju u točno određeno vrijeme, primjerice podnevne vijesti, vijesti u 15 ili vijesti u 18 sati, dok se emisije dijele na dnevne, tjedne ili čak mjesečne. Tako ćete upaliti li 98 MHz svakoga dana moći zaigrati nagradnu igru, poželjeti glazbenu želju ili oglasiti predmet koji prodajete, dok se jednom tjednom prate top liste domaće i strane glazbe te primjerice novosti iz svijeta kulture. Ono što je pritom najvažnije jest dobra komunikacija sa slušateljima, što se itekako osjeti u vašem glasu, a odat ću vam zato i tajni recept. Simpatičnost, pozitiva, uvjerljivost, komunikativnost, umjerena doza humora i neizostavna volja za radom. Pa, dragi naši učenici, ako vas je bilo što od navedenog potaknulo na razmišljanje o budućoj karijeri, ako želite ući u svijet medija te doživjeti čari jednog potpuno novog svijeta, onda je ovo i prava prilika za vas. A do sljedećeg slušanja želim vam ugodan ostatak ovog dana te puno, puno uspjeha u daljnjem obrazovanju. Pogledajmo što ste zapisali. Radijski voditelj sudjeluje u vođenju javnih emisija, čitanju tekstova, vijesti, reklamnih poruka i ostalih važnih informacija. Da bi se informiralo šire slušateljstvo, mora dobro poznavati hrvatski standardni jezik i strane jezike, govoriti razgovjetno, imati ugodan glas, komunikativnost i snalažljivost. Radijski voditelj mora proučiti svaku temu iz područja glazbe, kulture, sporta, filma, politike i pokazati interes za ono o čemu govori. Prisjetimo se što smo do sada naučili o radiju. To je medij koji se ostvaruje u obliku radio emisija na svojim radio postajama i ima svoj radio program. Jedan je od najstarijih medija uz fotoaparat i tisak. Ubrajamo ga u auditivni medij jer omogućuje snimanje i reprodukciju govora i glazbe. Jeste li znali da je Hrvatski radio najstariji radio u Hrvatskoj, a svoje emitiranje započeo je 1926. kao Radio Zagreb? Danas je radio dostupan svuda i svakome i standardna je oprema u svakom automobilu, dostupan na mobitelu i internetu. Sada ćemo poslušati odabrane ulomke radijske emisije Školski vrtovi su in osnovne škole Ivanovec. No prije samog slušanja, kao što je voditeljica Andreja istaknula, ako ste zainteresirani za rad voditelja, svoje prve korake možete napraviti u školi, naravno ukoliko postoji radijska grupa. Ako ne postoji, potaknite učitelja da je osnuje. A u slobodno vrijeme možete i nešto snimiti mobitelom, istraživati na internetu ili otići u neku mjesnu radijsku postaju. Poslušajte prvi ulomak. Usmjerite pozornost na glasove i zvukove. Znamo da većinu vremena provodite u e-učionicama i e-projektima. Stoga vas vodimo u Eko učionicu na otvorenom i na pravi eko projekt u našemu školskom vrtu. Školski vrt najbolji je način na koji priroda kaže zabavimo se. A što se u malome vrtu radi? Mi smo u ovome vrtu već jednu godinu. Čistimo lišće, sadimo, čupamo drača, uređujemo vrt, zubačimo, zalijevamo, sadimo novo drveće. Video zapis možete sada zaustaviti i preslušati ulomak nekoliko puta.
Odgovorite na postavljena pitanja. Nabrojite zvukove i glasove koje ste zapazili i čuli. Pridonose li oni razumijevanju i jasnoći slušanoga? Kojim narječjem govore učenici i zašto je to važno? Zaustavite video lekciju i zapišite svoje zapažanja u bilježnicu. Vjerojatno ste zapisali da se čuju zvukovi iz vrta, poput šuštanja lišća, sve što rade i govore, osobito radosni glasovi djece, kada okopavaju i uređuju vrt. Zvukovi pridonose stvaranju atmosfere u školskom vrtu, koju ne vidimo, ali je možemo predočiti jer imamo osjećaj da smo s njima zajedno u vrtu. Učenici govore kajkavskim narječjem, svojim mjesnim govorom, a najave voditelja su na standardnom hrvatskom jeziku, što predstavlja raznolikost našega jezika. Poslušajte drugi ulomak i zabilježite tri podatka koje smatrate važnim. 4 godine učim djecu i do 8. razreda ne uspijem saznati nešto što pol sata u vrtu saznam o njima i njihovim problemima i o njihovim sposobnostima, jer na satu su oni u klupi. Školski vrt osmislila je prije nekoliko godina profesorica biologije Marija Purić-Ranjec, koja sa svojim učenicima puno vremena provodi u vrtu jer oni tako žele. I svi rado dolaze i donose sadnice iz vrtova svojih baka, godina za godinom, i tako je sakupljeno bilje autohtonog međimurskog vrčaka ili maloga vrta. U vrtu prije svega imamo jako veliki broj biljaka, ali smisao našeg vrta je okupiti autohtone vrste biljaka i to one biljke koje su nekada čuvale naše bake po okućnicama i vrčacima. Nama je smisao da djeca na jedan zdravi način borave u prirodi, da održavaju, njeguju izvorni međimurski genom i da ga uvećamo. A nakon toga oni ponekad ponesu umnožene biljke i u svoje domove, ponesu u lokalnu sredinu, u lokalnu zajednicu, tako da je smisao čim više potencirati na održavanju, njegovanju tradicije, tradicionalnih elemenata, tradicionalne arhitekture. Dragi učenice, sada možete zaustaviti video zapis, ponovo preslušati ovaj ulomak i zabilježiti ono što smatrate važnim. Usporedimo što ste zapisali. Među bilješkama može biti istaknuto važnost boravka u prirodi. Učiteljica ističe da puno nauči o svemu u vrtu. Prikupljaju tradicionalno bilje za školski vrt. Tako nastaje međimurski vrčak ili mali vrt. Održavaju i njeguju vrt, a učenici odnose umnožene biljke svojim kućama. Poslušajmo pražljivo 3. ulomak. Na ekološkoj nam je učiteljica pokazala kako napraviti vrtove u staklenci, sloj šljunka, zemlje te sloj mahovine i zatim unutra kamenčiće, kamenje, različite biljke, znači sukulente najviše. Na Božićnom sajmu prodajemo vrtove u staklenkama, koke dame i gavezovo mast. Staklenke smo napravili od mahovine, zemlje i stavili smo raznovrsne biljke i kamenčiće. Gavezova mast služi za zglobove, reumu i išijas. Veliko priznanje školski vrt dobio je ove godine na nagradnome natječaju HRT-a Najljepši školski vrtovi. Upravo je vrt osnovne škole Ivanovec dobio prvu nagradu za najljepši tradicijski vrt i 10.000 kuna novčane potpore za daljnje ulaganje. Jako je to velika zbirka biljaka. Ja bih istakla katruže kao simbol Međimuraca, stare sorte jezera, hortenzija, turski klinčiće na okućnicama našim
fuksije, bezbroj ljekovitih biljaka, kao što je recimo kvelna koja se više ne njeguje, ne uzgaja. Zatim su tu različite vrste katalenke, mi nazivamo. Imamo jako veliku zbirku zvijezdana. Imamo rabarbare, imamo znači autohtonih vrsta muškatlina, pelargonija, zatim je tu jako puno njegovanih vrsta ruža. Prije nego li razmislite i zapišete u bilježnicu ono što od vas tražimo, predlažem da najprije zaustavite video lekciju, ponovo preslušate odabrani prilog, a nakon toga odgovorite na sljedeće. Zapišite najvažnije podatke o ekološkoj grupi i nagradi. Objasnite važnost pažljivog slušanja, od kakve nam koristi može biti u životu. Ako ste pažljivo slušali odabrani prilog, tada ste u svoje bilježnice zapisali. Ekološka grupa bavi se izradom vrtova u staklenci, a svoje proizvode prodaje na Božićnome sajmu. Mladi ekolozi poučili su nas kako se izrađuju vrtovi u staklenci. Potrebna je staklenka, slojevi šljunka, zemlje, mahovine i biljke koje sadimo i čemu služi gavezova mast. Liječi reumu, zglobove i išijas, a to su bolesti kralježnice i zglobova. Hrvatska radiotelevizija svake godine dodjeljuje nagrade za najljepše školske vrtove. Pažljivim slušanjem puno toga možemo naučiti o aktivnostima u školskome vrtu, a to nas potiče da se uključimo u školske aktivnosti u školi, osnujemo vrtnu zadrugu ili zasadimo biljke kod kuće. U mnogim životnim situacijama slušanje pomaže u razumijevanju, suosjećanju i razvijanju drugih kvalitetnih odnosa među ljudima. A sada stvaralački zadaci za vas. Istražite i zapišite imena 5 autohtonih biljaka vašega kraja, a zatim usporedite s biljkama iz školskoga vrta. Osmislite 3 aktivnosti za školsku ekološku grupu koja djeluje u školi ili biste je tek osnovali na poticaj nekoliko učenika. Nabrojite izvan nastavne aktivnosti koje djeluju u vašoj školi. Pogledajmo što ste zapisali. U malome školskome vrtu najčešće su pelargonije, hortenzije, ruže, katalenke i fuksije. Vjerujem da ste zapisali autohtono bilje svojega kraja. Ekološka grupa planira zasaditi svake godine jedno drvo ili biljku. Planira aktivnosti uz dan planeta Zemlje. Organizira izlet u prirodu. Od izvan nastavnih aktivnosti najčešće su zbor, tamburaši, dramska, novinarska, planinarska i informatička grupa ili sportski školski klub. Cijelu radijsku emisiju možete poslušati na sljedećoj poveznici. Ako ste pažljivo poslušali cijelu radijsku emisiju, tada razmislite i zapišite. Navedite sve sudionike radijske emisije koji su govorili o školskome vrtu. Što je najvažnije što ste naučili? Kome biste preporučili slušanje ove radijske emisije i zašto? Prisjetite se o čemu ste slušali na ovome statu. Dopunite rečenice svojim odgovorima. Najzanimljiviji mi je bio radijski ulomak o... Zapamtila sam ove pojedinosti.
Iznenadilo me. Naučila sam značenja ovih riječi. Postala sam svjesniji. Želim više doznati o... Odaberite jedan od ponuđenih zadataka za samostalan rad. Na mrežnoj stranici Hrvatskog radija pronađite najveće i najpoznatije radijske stanice i gradove koji čine veliku radijsku obitelj. Sonja Šarunić i Vojo Šiljak poznati su hrvatski radijski voditelji i uzori mladim voditeljima. Istražite na kojim su postajama radili i koje su radijske emisije vodili. Osmislite sadržaj i zapišite temu svoje radijske emisije, s kime biste razgovarali i što biste željeli doznati. Dragi učenici, na kraju smo današnje video lekcije. Do neke nove, do slušanja ili do viđenja.